Čestitke na pobjedi i na dvije utakmice, 6 bodova protiv Bjelorusije koja nam je bila direktan konkurent. Rumunija, Francuska 0-0, završeno. Kakav je komentar? Sigurno najbolji, najvažnije da smo mi dobili, dobili smo dvije utakmice, uzeli 6 bodova, mnogo, mnogo važnih. Sad imamo Luksemburg kući, ako bude da pobjedimo i ono, najmanje drugo mjesto. Znači, sa Francuzima igramo na Stade France za prvo mjesto. Sigurno. Jesi li možda očekivao ovakav rasplet uoči kvalifikacije, ali je ovo možda nadišlo očekivanje? Pa, iz početka vjerovatno da i nisu možda bila ta očekivanja, ali malo po malo i sigurno da smo shvatili da možemo i da budemo drugi sigurno, ako ne i prvi. Hvala.